Pozdrav, ovdje Neospektor Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni smeđi Suzuki SX4S Cross sa 4x4 pogonom i 1.6 dizelskim motorom snagom od 88 kW. Kao što vidite, auto je u odličnom stanju. Evo, imamo jedino ovo ovdje sitnicu, ali sve ukupno u odličnom stanju, nemamo nikakve većih oštećenja, niti tragova udubina od udaraca tuče, a isto tako prošli smo ga s uređajem za mjerenje debljina laka te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana istaknuo bi vam, imamo prednje maglenke, zatim imamo ove lijepe alu felge, gore imamo krovne nosače i od ostraga imamo stražnje parking senzore. Isto tako kao i za očekivati za jednog SUV-a, ovaj auto je veoma prostoran, evo sad ću vam demonstrirati, da se uvjerite i sami. Evo, kao što vidite, ovdje imamo isto tako i duplo dno i ovdje dolje nam se nalazi kit za krpanje guma. Naravno, stražnja klupa je priklopna, no prije toga bi vam demonstrirao, ovdje imamo naslon za ruke, ovako. Ovako se poklopi i dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Evo, kao što vidite, auto radi bez problema. To smo isto tako dokazali s uređajem za dijagnostiku i utvrdili. Dijagnostika je čista. Auto ima prođenih samo 98.996 km. Od opreme iznutra istaknuo bi vam, imamo sve polizače prozora na struju, isto tako i vanjska ogledala koja su grijena i sklopiva na struju. Imamo isto tako hands free ovdje. Ovdje imamo tempomat, dvoznosku automatsku klimu, grijanje prednjih sjedala i ovdje unutra nam se nalazi dodatni USB priključak. To bi bilo to. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi, gdje možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju na koju odlazimo mi kao Neospektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!